Tražite, bebo, samo tražite. Tražim. Tražite, bebo, mislim da sam ga ovdje negdje ostavio. Meni se čini da ste vi to ipak odnali kući. Ne, ovdje sam ga ostavio. Da li je to možda ono što tražiš? Gdje je ovo bilo? U predmetu Ostojić Golubović. Znao sam. Sram te bilo.